Siguran sam da vam je emisija bila zanimljiva. I ostajte do kraja, jer nastavljamo s još nekoliko zgodnih zanimljivosti, isto u nekakvom čudnom svijetu koji uglavnom ne vidimo, bar jedan dio, a jedan dio itekako osjetimo, ili točnije rečeno sve osjetimo. A to je takozvana alternativa. Alternativna medicina, komplementarna medicina, ni sam ne znam koliko tih naziva postoji. Zanimljivo je u čitavoj toj priči da neki u to vjeruju, neki ne vjeruju. Neki vjeruju u vampire, neki ne vjeruju. Netko vjeruje u vještice, netko ne. Netko u čarobnjake, netko ne vjeruje u čarobnjake. No, postoji čovjek koji se odlučio vama dokazati da to postoji na način da oni koji žele, učlanili su se u udrugu koje je predsjednik, dokazali su svoje sposobnosti, pa onda nećemo pričati o čarobnjacima koji znaju napraviti čudesa, već ćemo pričati o tome što i ti sami čarobnjaci, ali i vi također možete i naučiti. Vedran Korulić, dobro mi došao u emisiju. Hvala na pozivu. Predsjednik udruge HUPET u Zagrebu, Hrvatska udruga za prirodnu medicinu, ali uz HUPET se vezuje još nekoliko, nazovimo to tako, udruga, znači Evropska udruga i tako dalje. Da, tu je Institut za prirodnu, energetsku i duhovnu medicinu, ali i Akademija za prirodnu, energetsku i duhovnu medicinu, koja prvenstveno radi na edukaciji novih iscjelitelja i terapeuta. Upravo zbog toga sam te i pozvao u ovu emisiju. Naime, priznajem, dugo mi je trebalo da se odlučim učlaniti u HUPET i sticam okolnosti i kroz samu emisiju i tako dalje, jednostavno put me je naveo prema HUPET-u. Krovna si na neki način, predsjednik si na neki način krovne udruge u Hrvatskoj i reci mi, tko sve može biti član? Znači, mi pokrivamo različite metode iscjeliteljsko-terapeutskog rada. Znači, od bioenergije do čak i do homeopatije i akupunkture. Koja je službeno priznata od strane. Tako, akupunktura je službeno priznata. Članovi mogu biti svi oni koji su završili odgovarajuću edukaciju ili dokazali iscjeliteljske sposobnosti. Znači, ovisno od metode do metode. U homeopatiji postoji škola homeopatije. Mi smo također organizatori te edukacije koja, evo, već 12 godina provodimo tu edukaciju i educirali smo velik broj homeopata do sada. Kada govoriš o školi homeopatije i školovanju, je li to znači tko god se želi baviti homeopatijom može se javiti u HUPET i ići na školovanje? Tako je. Znači, tu je malo lakša situacija i zaista tko god se želi može završiti homeopatiju. Ako nema medicinsko predznanje, onda završi i medicinski dio edukacije. To je dr. Darko Ropac. Tako je, profesor dr. Darko Ropac, on vodi medicinski dio edukacije, ne samo za homeopatiju, nego i za akupunkturu, pa i za kiropraktiku. Imao sam prilike vidjeti taj njegov udžbenik, to se stvarno temeljito uči. Tako je, on je 6 godina medicine sažeo u jednu edukaciju primjerenu za iscjelitelje koja se kroz 6 mjeseci savladava. To su jedan vikend mjesečno traju te edukacije. I evo, zaista je on približio jedno složeno znanje, spustio ga je, pojednostavnio i učinio dostupnim iscjeliteljima i terapeutima. U svakom slučaju mlađima, jer kad sam vidio taj udžbenik, nije mi se učilo ponovno latinski i tome slično. Mm-hmm. Nastavit ćemo o tim školama malo kasnije. Zanima me razlog osnivanja HUPET-a. Znači, evo, HUPET je organiziran i formiran prije 21 godinu već. Znači, na tržištu su se pojavljivale razne metode iscjeliteljske. Vrlo često je bio i nered u svemu tome, pojava raznih šarlatana, prevaranata, ali i ljudi koji su zaista bili sposobni i koji su mogli pružiti odgovarajuće iscjeliteljske usluge, pomoći brojnim ljudima i zaštititi jednostavno cijelu tu struku od onih koji su jednostavno varali ljude.
I iz svega toga je nastala organizacija koja iz te šume ponude nastoji izolirati i izdvojiti one ljude koji su sposobni i kvalitetni i mogu pomoći. Nažalost, dio tih metoda kod nas nije priznat. I tu je Hupet puno toga radio na priznavanju. Dokle se danas stiglo? Da, evo, na primjer, još 2004. godine ja sam bio predsjednik savjeta Ministarstva pravosuđa za reguliranje nekonvencionalne medicine i član radne skupine u kojoj su bili predstavnici Ministarstva zdravstva i pravosuđa i ja kao dio te radne skupine. Tada smo zaključili da ove alternativne i komplementarne metode ne mogu biti dio zdravstvenog sustava jer ne mogu se uklopiti iz niza razloga. Ne mogu se dokazati na isti način kao što se dokazuju lijekovi i razne te metode, nego djeluju na sasvim drugačiji način i išlo se prema tome da to budu gospodarske djelatnosti izvan zdravstvenog sustava. I tako je ostalo i do danas i bitno je samo da se ne pređe ta granica između određene iscijeliteljske terapeutske metode i službene medicine. Znači, tu je jasna granica. Vraćamo se na školovanje. Znači, homeopatija, akupunktura, kiropraktika, kineska tradicionalna medicina. Da, ona obuhvaća nekoliko metoda, između ostalog i akupunktura koja je glavna unutar kineske tradicionalne medicine, zatim imamo tu i akupresuru, elektroakupunkturu, tu i na terapiju i niz drugih metoda kineske medicine koje su tamo zapravo u Kini tradicionalne. Govorimo o školovanju. I sada najnovije nam je školovanje za kiropraktiku. Aha. Iz psihijatrije, koliko znam. Da, osnove psihijatrije i psihologije za iscijelitelje i terapeute doktora, je, tako je, Zlatka Tomića. To je najnovija edukacija koja služi zapravo stručnom usavršavanju iscijelitelja i terapeuta. I čim smo pokrenuli tu edukaciju, ona je zapravo izazvala veliki interes. Bez obzira što smo to već počeli, iscijelitelji se i dalje prijavljaju za tu edukaciju. Naravno, mi snimamo cijelu tu edukaciju, tako da je to dostupno na snimkama. Može se unatrag odslušati, a i svakih 7 mjeseci ćemo imati nove grupe koji će moći prisustvovati tim predavanjima. I isto tako, jednom mjesečno, jedan vikend mjesečno se to održava. No, postoji sada ona druga strana, to su razni tečajevi. Danas postoji niz iscijeliteljskih i niz terapeutskih metoda. Znači, od klasične bioenergije preko rekija do duhovnih metoda i tako dalje. Kako stoji stvar s takvim školovanjem, takvom podukom? Znači, to su kratki tečajevi koji su više manje za ljude koji već imaju određene sposobnosti. Mm-hmm. Osobito škola bioenergoterapije koju također organiziramo. Tu ne može svako se prijaviti na to je li određene sposobnosti trebaju biti kao preduvjet za to. Isto imamo i tečaj radiestezije. Također čovjek mora imati određene sposobnosti već u sebe ugrađene. To Ivo Medvešek drži, ako se ne varam. Ivo Medvešek, Gordana Dragar i imamo niz predavača. Da. I sad, što se tiče upravo članstva, vratimo se na samo članstvo. Znači, Huped je udruga koja bi trebala izazivati povjerenje što se tiče samih članova. Što je s ljudima koji, recimo, ne žele plaćati članarinu? Pa, niko ih ni ne sili na to. Ali svi oni... Upravo to, da. Čekao sam, dragi gledateljice, gledatelji, ali... Znači, iskustvo unatrag 21 godinu je pokazalo da s vremenom svi oni iscijelitelji i terapeuti koji imaju nešto konkretno ponuditi na tržištu, jednostavno žele se pridružiti organizaciji kako bi kroz to
jednostavno stekli i povjerenje svojih klijenata, jer ipak organizacija stoji iza njih i potvrda je njihovih sposobnosti. A isto tako, ako još nisu iscjelitelji terapeuti, a željeli bi biti, onda žele proći naše edukacijske programe kojih imamo zaista jako puno. Evo, napomenuo bi, na primjer, Akademiju kiropraktike, koju smo prije 3 godine formirali upravo zato da bi na tržištu kiropraktike istaknuli one pojedince koji su završili tu edukaciju, koja inače u Americi i Kanadi traje skoro 6 godina, ali tu ljudi počinju iz početka i sa medicinom i sa tim kiropraktičarskim tehnikama. Mi smo edukaciju sveli na 2 godine. Zašto? Zato što je ona ponuđena isključivo zdravstvenim radnicima koji imaju medicinsko predznanje. Pa im onda ne trebaju 6 godina, nego samo 2, da jednostavno... To je jednostavno praktični rad. Tako. I za kraj jedno pitanje. Tko zna, možda bi ja bio dobar bioenergetičar, možda bi bio dobar kiropraktičar. Mogu li ja doći u udrugu i pitati, može li netko provjeriti moje znanje? Dovoljno je samo pokazati diplomu, certifikat, ono što su dobili na tim ustanovama i stekli su pravo za članstvo. Dobro, ali ja imam tople ruke. Imam gripu, imam tople ruke, sad sam ustanovio da su tople ruke, ja sam odmah bio energetičar. Da, to su iscjeliteljske metode, ovisne najčešće o određenim sposobnostima. Njih provjeravamo na različite načine. Ili u suradnji sa raznim institutima, s ovim slovenskim institutom koji radi baš određene provjere. Bion. Ili provjere te radimo mi na način da tražimo određenu dokumentaciju rada sa klijentima. Najteža dokumentacija, odnosno najjača, su medicinski nalazi prije i poslije iscjeliteljske terapije koji dokazuju da je taj vaš klijent doživio iscjeljenje i da je to medicina potvrdila kroz medicinske nalaze. Odlično. Najviše hvala na gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Vedran Koronić, predsjednik udruge HUPET, malo nam je približio taj drugi onaj svijet koji nam isto izgleda malo tajanstven, čarobnjački i tako dalje, ali da vidite s druge strane kako su to ljudi koji su i školovani, koji mogu dokazati da imaju svoje sposobnosti i pripadajućim papirima. Drage gledateljice i gledatelji, najljepša vam hvala što ste i ovaj puta bili s mojim gostima i sa mnom u emisiji Željko Marušić i gosti i iskreno se nadam da ćete nas potražiti i sljedeći puta na programu svoje omiljene televizije. Hvala vam lijepa.